Gradonačelnik prijestolnice Cetinje Nikola Đurašković, potpredsjednik Skupštine prijestolnice Cetinje Mirko Stanić i predsjednik Udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata i antifašista Cetinja Stevan Radunović položili su vijence na spomenik herojima Božićnog ustanka u Bajicama i na spomenik Lovćenska vila. Polaganjem vijenaca na spomenik herojima odajemo priznanje hrabrim ljudima koji su se sa vjerom u pravdu i slobodu suprotstavili nasilju i nepravdi, kazao je gradonačelnik Đurašković i dodao da se na ovaj način zajedno prisjećamo hrabrosti, požrtvovanosti i neizmjerne žrtve onih koji su se borili za nezavisnost naše zemlje i čija je hrabrost u temeljima naše istorije i nacionalnog identiteta. Obilježavajući ovaj značajan datum, čuvamo uspomenu na sve one koji su dali živote za dostojanstvo svoje domovine i njenu slobodu i koji nisu ćutali ni onda kada je bilo teško govoriti. Božićni ustanak ostaje snažan simbol otpora protiv nepravde i okupacije. Ovaj istorijski događaj nije samo priča iz prošlosti, već podsjetnik na snagu ljudskog duha, hrabrosti i želje za slobodom, vrijednosti koje i danas imaju veliku važnost. Predsjednik Udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata i antifašista Cetinja Stevan Radunović kazao je da je ovo prilika da se podsjetimo onih heroja koji su se borili za pravo, čast i slobodu Crne Gore. Borce koji se nisu mirili sa činjenicom da Crna Gora treba da nestane, vjerovatno i tada svjesni da je to moguće unaprijed izgubljena borba, ali oni su osjećali potrebu da se bore za Crnu Goru. Svjesni jer je bilo jasno da naklonosti velikih i perfidnost onoga koje je sve to izmislio je jača od njihove želje za slobodu, ali i pored toga oni su se borili. Vijence na spomenik herojima Božićnog ustanka u Bajicama i na spomenik Lovćenska vila položila i delegacija Matice Crnogorske.